sadašnjim gradonačelnikom. Zbog čega je sadašnji gradonačelnik od toga odustao? Vjerojatno samo on zna, jer zna na koji način je došao na vlast i želi spriječiti da informacije izađu iz ove skupštine. Isto tako ne dozvoljava da se komentira njegova presica na stranici grada Zagreba, dakle na stranici koja nije stranačka, nije stranica Možemo, nego je stranica grada Zagreba koju svi zajedno plaćamo. Dakle, cenzura je u ovom trenutku u gradu Zagrebu na visokoj razini, a čudi me da nitko ne progovara sada o slobodi medija, o slobodi glasa, a zatire se na jedan monstruozan način. Dakle, zbog toga hvala vam još jednom što ste ovdje i što možemo s vama podijeliti neke informacije. Dakle, ovako lijepo vrijeme ni ne naslučuje da bi nam mogao pasti snijeg. Ali jedino što možemo poželjeti je to da snijega u gradu Zagrebu ove godine ne bude. Nitko ne govori o tome da zimske službe nisu spremne. O tome govore samo radnici koji rade u zimskim službama, da nemaju mehanizaciju, da nemaju ljudi, da nemaju soli. Dakle, Visoki upravni sud je spašavao vlast gradonačelnika Tomaševića, sad će je vjerojatno spašavati i globalne klimatske promjene protiv kojih se on ovako riječima bori. Nadajmo se da ćemo globalne klimatske promjene pomoći u tome da mi ne pretrpimo lockdown koji bi bio gori od onoga pandemije. Stanje sa zimskom službom je slično onome u Čistoći. Dakle, u Čistoći nemaju ispravnih kamiona, funkcionalnost tih kamiona je drastično pala ispod 50%, postoje dokumenti koji uspoređuju funkcionalnost kamiona Čistoće pred 2 godine i na današnji dan, pa ako je neko zainteresiran, ja vam te dokumente mogu dati na uvid. Dakle, neispravni kamioni koji bi se mogli popraviti. Stručnjaci kažu da bi ih mogli popraviti za nekih 1 000 000 kuna. Međutim, gradonačelnik Tomašević ide na jedno drugo rješenje. Plaća 8 milijuna kuna za najam starih kamiona, a ne popravlja vlastite. Što je tu posrijedi? Čiji je interes u pitanju? Je li to naš interes da platimo nešto toliko više i dajemo privatniku te novce? I kojem privatniku? Onom protiv kojeg je gospodin Tomašević protestirao. Dakle, firmi protiv koje on protestirao kad je bio aktivista, jer je ona bila na meti USKOK-a baš zbog nabave kamiona.